svima. Hvala vam na interesu za ovu po nama zaista važnu temu. Da ne duljim, molim da nam se ovom prilikom dakle, predstavljanja sustava za nadzor površina obrati ministrica poljoprivrede Marija Vučković. A zajedno sa mnom su ovdje danas svi oni koji su radili na ovom procesu. Spomenut ću državne tajnike iz Ministarstva poljoprivrede, Tugomira Majdaka i Zdravka Tušeka, ravnatelja Agencije za plaćanja u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju Antuna Vujića, te prije svih djelatnike Agencije za plaćanja, tu je tim kojeg vodi pomoćnik ravnatelja Mislav Šatović i naša Sanja Krivanek, koja će vam detaljno prezentirati cijeli novi sustav monitoringa, odnosno praćenja uporabe poljoprivrednog zemljišta. Koja je najvažnija svrha ovog monitoringa? Riječ je o sustavu ranog upozorenja. Riječ je dakle i o prevenciji i o suradnji tijekom cijele godine s poljoprivrednicima. Riječ je o evidentiranju na koji način se upotrebljava poljoprivredno zemljište, da li se upotrebljava sukladno prijavi putem jedinstvenog zahtjeva za potporu. Riječ je o upozorenju, suradnji s poljoprivrednicima ukoliko se utvrdi da ipak se ne ispunjavaju svi uvjeti, a rezultat monitoringa pratimo putem takozvanog semafora i boja jednostavnih zelene, žute i crvene. Kao iz dosadašnje prakse, znači nismo vršili kontrole na terenu, znači agencija ne daje poticaje, poljoprivrednici ne dižu poticaje, nego poljoprivrednici ostvaruju prava na poticaje. Da bi mi utvrdili da li poljoprivrednik ima pravo na poticaj ili na potporu ili nema, mi moramo izvršiti sve potrebne promjene, sve potrebne kontrole. Znači, putem ovog sustava monitoringa vršit ćemo trajno praćenje na svim poljoprivrednim površinama u Republici Hrvatskoj, tako da svi poljoprivrednici koji obavljaju svoju poljoprivrednu aktivnost mogu biti mirni, oni koji ne obavljaju ili ne obavljaju na propisan način, bit će na vrijeme upozoreni da mi pratimo da to, kao što su oni prijavili, nije ispravno, da mi vidimo da je to situacija na terenu drugačija i oni će imati priliku do 15. listopada svoj zahtjev potvrditi ili odustati. Bazira se znači na automatskom zaključivanju temeljenom na satelitskim podacima. Znači, novina je to što znači imamo na raspolaganju besplatne satelitske podatke na temelju kojih možemo donositi zaključke o tome postoji ili ne neke osnovne poljoprivredne aktivnosti. To je ukratko kako on radi. Ono što znači, je bitno naglasiti, da to nam je omogućeno u ovom novom programskom razdoblju koje potpuno mijenja filozofiju dodjele potpora.